trudnicima, vama i hvala na nazočnosti. Sjednica predsjedništva se još traje, u završnoj fazi je ova treća točka, za nas danas izuzetno bitna, radi se o strategiji Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine za predstojeći opći izbor Bosne i Hercegovine. Danas smo osim toga imali raspravu o koordinacijskom mehanizmu, to je bitnoj stvari koja je prepreka svim procesima evropskog priključenja Bosne i Hercegovine i naravno jedna posebna točka je bila posvećena medijima, odnosno kanalu, ali to staviti uvijek pod narodnike na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini. Tako da smo svako od tema kao posebno značajno za Hrvatsku demokratsku zajednicu, što želimo raspraviti i kroz Hrvatski narodni sabor, raspravili je vrlo bitne zaključke i postavljamo jasne planove što raditi i nakon 5-6 mjeseci. Za svak sebe i tema, a koji se tiču najdirektnije i naravno izboga. Što se tiče strategije Hrvatske demokratske zajednice, mi ćemo upoznati petak predsjedništvo Hrvatskog narodnog sabora 11. u kojoj smo fazi s tim i imali smo ovdje tom dinamiku, napravili smo na razini koji zaslužuje Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine i vjerojatno u narednih mjesec dana usvojiti na najviše stranačkih tijela. Evo, to je bilo najkraće. Naravno, ima jako puno tema, aktualnosti. Sutra se otvara i gospodarski sajam u Mostaru, puno drugih stvari koje moramo zajedno raditi, jer će biti jako puno gosta, naravno 7 dana, jako mnogo susreta, sutra je susret HDZ-a i SDA, ovdje u izgradu 5 sati, na mnoge teme koje smo zadnji put pričali, s razine županije, odnosno gradskih tijela i nekakve stranke i puno toga drugog, ali evo da ja ne pravim uvod, duži od ovog što smo planirali, ja bih radio da vi, ono što vas interesuje, to zatim pitanje, da to posvetimo baš. Jurica Gledec, omođenje. Gospodine Čuvač, prije nekoliko dana gospodin Brankić je izabran za direktora BHT-a. U medijima narod piše kako je između ostalog i uz vaš blagoslov se taj izbor dogodio. Možete li prokomentirati? I druga stvar je upravo vezana za sutrašnji dan za Aluminij. Čuo sam informaciju da ćete sa gospodinom Josipovićem Izetbegovićem obići Aluminij. Samo želim to provjeriti i malo da prokomentirate ovu situaciju u Aluminiju, pošto vidimo dosta toga da se tamo dešava. Evo, prije svega što se tiče prve točke, nažalost, ništa se ne može desiti u ovoj Bosni i Hercegovini ako negdje nestane vode, da nema veze sa Draganom Čovićem. To je tako. Pred čega je tako, evo, možemo se analizirati i nadam se da će se to mijenjati, ali izbor direktora BH televizije poslije povezivati sa mnom na bilo koji način do mene i mog, evo ne znam, prisustva političkom životu u Bosni i Hercegovini bilo nekorektno, neodgovorno, prije svega prema gospodinu Brankiću, onda je prema samoj kući djeli za Branka, tako da ne znam što bi stvarno drugo komentirao, ja mogu samo čestititi i poželiti uspjeh da to radi krajnji profesor Kogulova, kako je do sada radio ono što je radio u informativnim programima. Što se tiče druge teme, točno je sutra u Mostaru gospodin Josipović kao predsjednik Republike Hrvatske, on će otvoriti taj sajam, tu je član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Izetbegović, naravno i mnogi drugi, gospodin Devanda kao predsjednik vijeća ministara, gospodin Dodika, predsjednik Republike Srpske, je došao gospodin Karamarko kao dio opozicije Republike Hrvatske i mnogi drugi zvaničnici. Što se tiče Aluminija, vaša pažnja je pokrenuta na tome, znači ja ne znam da ja idem posjetu bilo gdje, protokolima toga nema, ali sam sasvim siguran da će se prije obilasku sajma poseban naglasak staviti od dvojice predsjednika, mislim na gospodinu Sipliću i Izetbegovića, štandu izlaže gospodarska komora Mostara, gdje i Aluminij izlaže, koliko ja znam, dakle imamo na neki način to na pažnju, i tu će se poslati sigurno par poruka, obzirom da Aluminij je u suvlasništvu Bosne i Hercegovine, u smislu ni 44% strukture kapitala i 12% Republike Hrvatske i da postoji jedna istražena potreba i jedne i druge strane da vrlo jasno, transparentno stavimo u pomoć jednoj ozbiljnoj instituciji koja za sebe veže i do sada je vezao najveći uvoz i najveći izvoz iz Bosne i Hercegovine i ne može nikom onda ostati. Mnogi se jako borili do juče da dođu u svog vlasništva, mislim na kapital iz Federacije Bosne i Hercegovine, danas imaju izuzetnu odgovornost da upravo pomogu novom menadžmentu kako bi se stabiliziralo stanje, obzirom da je u Aluminiju sve što se uvozi, kao što se izvozi burzovna roba i bilo kakvo narušavanje odnosa cijena ili uvozne strukture koja je njima nužna ili konkretnog samog tog sirovog Aluminija, otežava proizvodnju, posebno naglasom na električnu energiju i tako dalje,
A obzirom da su i javna poduzeća koja se bave isporukom električne energije za aluminij opet u vlasništvu iste strukture, onda bi bilo krajnje neodgovorno zašutiti i tako dalje. Neki mogu se pozivati na neke radnje ili nekorektnost ili neprofesionalnost u radu u aluminiju do sada, pa to tražiti kao izgovor, međutim takvog izgovora nema, iz aluminiju se mora stati, aluminiju mora preživjeti, kod aluminija trebaju prestati sve publične igre. I moj utjecaj dole samo toliki, da ću se kazati vrlo javno, sve učiniti da to poduzeće bude nositelj razvoja čitave Hercegovine i Bosne i Hercegovine, a svi koji politiziraju na bilo koji način, bilo čije učešće personalno, ja im predlažem da budu odgovorni, jer je ovo jedno najveće iskušenje koje mi prolazi. Ja to u zadnjih 15 godina više puta dolazim slične iskušenja, ali ovo je jedno najveće. I tako da vjerujem da će sutra i predsjednik Josipović i predsjednik Izetbegović u tom smislu poslati poruku i ljudima s kojim će se sresti i na samom sajmu isto rastavno stavno. Mislim da sam predsjednik bio. Gospodine Čoviću, kakve su vaše očekivanje za susret sa gospodinom Izetbegovićem? Hoće li Mostar biti jedan od prioriteta vašeg susreta, ali i za petak i HNS oko zajedničkog nastupa s HDZ-om na 90. To je jedno pitanje. A drugo, Hrvati iz središnje Bosne, posebice manjih sredina, u posljednje vrijeme se pitaju kada ćete doći kod njih, zamjeraju što nema posjeta vrha stranke tim manjim sredinama, nekako se osjećaju zapostavljenim s obzirom da se u Hercegovini dešavaju mnoge stvari. Znači, krenut u tih manje sredina koje niste izgledali. Pa dobro. Ne postoji dan u tjednu da Dragan Čović nije u posjeti nekom lokalitetu Bosne i Hercegovini, vrlo često izvan javnosti, ali nerijetko i pratim evo i svih vas koji to nazirete. Evo, mi sad dogovaramo upravo da vjerojatno idući tjedan imam posjet županijske organizacije iz središnje Bosne i samom Jajcu. Uz Jajce će biti još jedna sredina, to je za idući tjedan. Prije 10 dana sam bio u Vitezu na radnom ručku sa gospodarstvenicima čitavog tog regiona, bilo je ogroman broj ljudi, razgovarali smo s tim životnim temom i tako sad vam mogu napraviti tako pa evo da rekao ne povrijeti. Svjedoci ste da sam bio nedavno, ne znam, u Tuzli, prije toga u Brčkom, Posavini, 17. idem u Bihać, sad vam ja mogu napraviti, ne znam, upravo te sredine, ali naravno, teško možete doći baš u svaku sredinu. Prva tri mjeseca ove godine mi smo ostvarili svoj program, pa imam koji se veže za mene osobno. S tim da ja uvijek kažem, svi članovi predsjedništva bi trebali ne ići sa mnom, nego jednako tako napraviti svoje planove i da obilaze te sredine nije samo jedna osoba HDZ, jer ja upravo to i danas kad sam razgovarao s njima, želim primijeti na sve članove predsjedništva sličan stupanj odgovornosti. A u drugom kvartalu, znači ja bi već počeo, kako sam dodao neke teme, mislim da u naravna tri mjeseca ja ću imati negdje oko 50 posjeta općinama u Bosni i Hercegovini. Pa joj izračunajte u sve drugo što se radi, svaki dan su posjete izvan Bosne i Hercegovine, razgovori, naravno Sarajevo, predstavni su međunarodne institucije, tako da je. Tako da evo, meni je žao ako je neko osjetio da se ne pojavio dosta često, nedavno sam bio u Krešiću, mislim da evo da nam ja dalje. A drugo vaše pitanje se ticalo... Gospodina Batira, sutra susreta s njim i petak HNS 90 ka zajednički nastup. A što se tiče SDA, mi smo u Bosni Hercegovini primjer nekoliko susreta, mislim da je zadnji put sad na vaše iglazno pitanje, gospodina Krešića, ako se ne vana slično odgovorio, i taj susret desit će se. On je razlog zašto mi do sad nismo zakazivali onaj dom narodu, što sam govorio, upravo taj susret, iako ćemo mi u četvrtak imati, na četvrtak 10. travnja, imati zajedničku sjednicu zajedničkog kolegija i kolegija Doma naroda ćemo definirati tu dinamiku i zbog toga je najnužno prije toga organizirati sastanke sa SDA, da ipak to na određen način preuzemo krajnju odgovornost i za grad Mostar i za sve ono što treba ovdje, ne baviti se politikom, meni jasno kampanja je počela i svi će željeti nešto sitno profitirati, obtuživati svakoga, HDZ nema takav komotitet, to je stožena stranka hrvatskog naroda, se mora izdignuti za svi, pa i ja kao predsjednik HDZ-a, ma šta o kom tome govori. Što se tiče HNS-a, on je u petak, bilo bi nekorektno bilo što danas na tu temu komentirati, znači mi se pripremamo, mislim da ćemo u petak imati sigurno vrlo jasnu odluku oko nastupa HNS-a za idućim izborima, od razine predsjedništva do županijske razine. Danijel,
dnevnom planu. Jedno pitanje koje se baš veže za gospodina Čovića. Kada ćete sazvati sjednicu na kojoj će se raspravljati o razrješenju dužnosti ministra sigurnosti Fahrudina Radončića ili naravno njegovog ostanka na toj dužnosti? Pa evo, ako ste malo prije pratili, špekuliralo se u posljednje vrijeme, samo zato što je to jedna točka dnevnog reda Doma naroda. Dom naroda bi dosad bio sazvan da smo imali odgovor na odluku Ustavnog suda. Znači, naša jedina obaveza danas u Domu naroda koju moramo na prvoj točci je odluku Ustavnog suda staviti na dnevni red, a ona se tiče izmjene Ustava u pogledu grada Mostara. I onda bi bilo neodgovorno sazvati sjednicu, a prije toga ne pokušati napraviti jedan uvod da se ne desi na samoj sjednici ovdje imati potpuno različite stavove i vjerujem, kažem, rekao sam vam, to je prilike odgovor. Naravno, moramo govoriti unutar kolegija. Meni se čini prema dinamici koju smo mi unaprijed napravili, znači postoji dinamika za čitavu ovu godinu što se tiče Doma naroda. I mi smo u startu znali da prilike negdje krajem 4. mjeseca imamo narednu sjednicu, jer mi moramo da bi imali zakazanu sjednicu, imati sve materijale koji su prošli zastupnički dom i uprilike pratimo na taj način. Dvije sjednice zastupničkog doma, jedna sjednica Doma naroda, jer u Domu naroda mnogo lakše prolaze teme koje tamo prolaze. Drugim riječima, vjerujem da će na toj sjednici nekada jedan razlog da ne bude i ova inicijativa. I tu imamo neki tehnički problem, ali recimo da sad nisu bitni. Nekom se jako žurilo, pa umjesto da nam je došla zaključak zastupničkog doma koji je svoj posao radio, mi imamo sad kolegi, jedan materijal došao od strane SDA, gdje smo popisali 3 člana SDA, kao zahtjev HDZ-u. Sad kad bi, odnosno zahtjev Domu naroda, kad bi sad poslovnički do kraja to radili, mi smo ti koji ispoštovali da neko ne bi prozivao i mene i uopće strukturu kolegija Doma naroda, sad sukladno poslovniku, to inicijativu mora se prijaviti predsjedništvu Bosne i Hercegovine, nadam se da hoće, vijeće ministara, vjerojatno kao i slično će se ponašati kod zastupnog doma, i onda bi s tim materijalima mi kao uvodnim komentarom išli u tu sjednicu. Recimo da bi bilo sasvim realno da krajem ovog mjeseca bude ta sjednica sa nekih 30 točaka dnevnog reda, gdje će prva točka sigurno biti Ustav, jer to zaslužuje pažnju, ali ne znam koja već kako se to govori kolegi će biti i ovaj zahtjev. Evo, čisto nekoliko riječi opširnije o meni na hrvatskom jeziku. Osim smo o tom kanalu, je li to opet vaš predstavljeno? Sad imamo jedno pitanje. Evo, možda se ne znam. Šta vam znači kampanja, pazite, može se na različite načine komentirati, ali kad idem sa nekim zakonima, evo kao što se sad razbije, razgovarali smo u Domu naroda, imamo dvije teme, postoji naravno politički dogovor koji morate, nekakva politička strategija koju urađujete. Znači, što se tiče kanala, uvjetno to stavimo na znake naroda, zakon koji definira tu oblast, on je prošao vijeće ministara, mislim, već prije godinu i nešto dana, i naša je procjena da bi sada trebalo imati parlamentarnu proceduru. Zašto sada? Sad može neko oko toga analizirati i tako dalje. Procjena je koju će zajednički raspraviti HNS, ali mislim što se tiče predsjedništva ona je kao tako raspravljena. I ja se nadam da u narednih mjesec dana će biti u parlamentarnoj proceduri zakon koji je prošao na vijeću ministara. Naša je, kao naravno, ako idete kao predlagač, a tu jesu predlagači HDZ Bosne i Hercegovine, da onda pripremite sve ostale kolege za koje vjerujete da im možete pridobiti da podrže vašu inicijativu. To je nešto što je legitimno u parlamentarnoj praksi, tako da vidjet ćemo kako će to ići, ali iz toga razloga je znači na dnevnom redu. Naravno, i paralelno moramo razmišljati oko toga da idemo sa digitalnim projektima kad je u pitanju naš javni sustav, gdje svakako jedna destinacija u Sarajevo, pa je uopće biti Mostar, i mi moramo vrlo brzo biti spremni taj koncept zaživjeti. On također stvara jako puno mogućnosti obzirom na one tehničke pretpostavke koje su već dogovorene kada je u pitanju jednakost hrvatskog naroda sa druga dva u smislu informiranja. To je to, hvala vam lijepo. Srdačan pozdrav.